Imali smo neka pitanja koja su vezana za pacijentice, žene oboljele od raka dojke. Postoje li preporuke o cijepljenju za vrijeme od terapije i zračenja, odnosno preporuke trebaju li se takve pacijentice cijepiti po završetku liječenja, jer evo ističemo i da među našim članovima komora također ima onih koji su ujedno pacijenti i pacijentica. Evo možda profesor Tešović ili primarijus Skajić. Pa, mislim, osobe s malignim bolestima imaju povećani rizik od komplikacija COVID-a za teške oblike i veći rizik za smrtne ishode. I to je razlog da se takve osobe preporučuje cijepiti, makar recimo nije ni makar u kliničkim ispitivanjima nisu bili onkološki bolesnici na citosatskoj terapiji uključeni. Pa ne možemo reći iz kliničkih ispitivanja kolika je sigurnost ili djelotvornost cjepiva kod njih, ali se zna da je kod njih rizik od teških oblika bolesti viši nego u općoj populaciji i preporučivo im je cijepljenje ako nemaju neko od onih navedenih kontraindikacija koje smo svi već spomenuli.